S padom industrijske proizvodnje te cijena plina i nafte, efikasnijim korištenjem energije i sve češćom upotrebom obnovljivih izvora, cijena električne energije posljednjih je godina u stalnom padu. Jedan od razloga je dokidanje monopola te sve više elektrodistributera, a u budućnosti elektroenergetskog sektora razgovaralo se u Osijeku na petom po redu savjetovanju u organizaciji Hrvatskog ogranka Međunarodne elektrodistribucijske asocijacije. Tom prilikom ministar gospodarstva Tomislav Panenić istaknuo je kako i Vlada Republike Hrvatske kreće u prilagodbu nove situaciji na tržištu, pa već do kraja godine možemo očekivati konture nove energetske strategije, jer ova trenutno važeća donesena je sada već davne 2009. Uz to je i dodao kako živimo u vremenima nikad jeftinije proizvodnje električne energije, što bi se moralo odraziti i na krajnje korisnike kroz niže račune za struju. Urednost Osijeka dodatno je porasla tijekom današnjeg dana i to nakon što su gradska uprava i nadležni odjeli organizirali uklanjanje ruševnih objekata na dvije lokacije. Jedan od njih nalazio se u Ružinoj ulici 35, a svojim stanjem ta je dotrajala kuća predstavljala prijetnju sigurnosti susjednih objekata i prolaznicima, te bila je higijenski problem. Derutni objekt u Ružinoj ulici je u vlasništvu grada, no rušenje je odgađano zbog proceduralnih barijera. Nakon čišćenja grad će parcelu u Ružinoj ponuditi na prodaju. Danas je srušeni objekt u Vukovarskoj 158. Dugotrajno oglušavanje suvlasnika da urušeni objekt uklone rezultiralo je time da je u konačnici gradska uprava angažirala rušenje, ali na račun vlasnika. Naime, u ovakvim situacijama gradska se uprava ubilježi na parcelu i naknadno svoje troškove podmiri. To je sudbina svih sličnih objekata i poziv vlasnicima da ne čekaju da do toga dođe, poručuje gradonačelnik Ivan Vrkić. U ožujku 2015. u Čepinu je započela provedba projekta pod nazivom Vrtić u knjižnici, knjižnica u vrtiću, a u sklopu kojeg je uspostavljena bliska suradnja Čepinske knjižnice i vrtića Zvončić, naravno na dobrobit djece, jer ovdje su odavno prepoznali sve prednosti nacionalne kampanje čitanja djeci od najranijih dana. Kako sugerira sam naziv projekta, jedan mjesec vrtićarci odlaze u posjet knjižnici Čepinskog centra za kulturu, a već idući djelatnici knjižnice dolaze s knjigama i slikovnicama u dječji vrtić Zvončić. Važnost projekta prepoznala i općina Čepin, te se uključila 10.000 kuna vrijednom donacijom u didaktičkim igračkama, a uz to je vrtić dobio i neophodni projektor kojeg do sada nije imao. Centar za odgoj i obrazovanje Ivan Štark stekao je status međunarodne ekoškole. Tim je povodom organizirana prigodna svečanost i podignuta zelena zastava. Ravnateljica centra Edita Lemal istaknula je kako su se prijavili prije godinu dana, uspješno ispunili svih 7 potrebnih koraka, te se od petka i službeno priključili velikoj svjetskoj obitelji, ekoškola koja broji više od 48.000 članica. U Osijeku je od 20 osnovnih škola eko predznak zaslužilo njih 8, što je gotovo polovica, rekao je na prigodnoj svečanosti zamjenik gradonačelnika Vladimir Ham, dodavši kako se nada da će centar kroz idućih godinu dana ne samo zadržati status, već ga i unaprijediti. U pretposljednjem 17. kolu prve Hrvatske lige za žene ekipa ŽNK Osijek slavila je uvjerljivu 6-0 pobjedu na gostovanju kod splitskog Marjana. Pogotke za osječku ekipu trenera Zvonimira Kolaka postigle su Andrlić 2, Žigić, Balić, Šalek i Lojna. U završnici susreta Osječanke su igrale s 10 igračica jer je crveni karton zaslužila vratarka Pinić, a na vratima je uspješno zamijenila igračica Joščak. Ženski nogometni klub Osijek već je 3 kola prije kraja i teorijski osigurao jubilarni 20. naslov državnih prvakinja. Nakon 17 kola ŽNK Osijek je osvojio 49 bodova, dok ih je drugoplasirani Split osvojio 35. Svečanu promociju naslova Osječanke će imati u nedjelju 22. svibnja na domaćem terenu Mačka Mama protiv ekipe Ombla. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu naoblaku s kojom mjestimice može pasti malo kiše, a sredinom dana i popodne i kakav kratkotrajni lokalni pljusak. U kopnenim će predjelima vjetar biti uglavnom slab, sjeveroistočni, a u Slavoniji će biti slabog sjeverozapadnjaka. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati oko 9 celzijevih stupnjeva u nizinama unutrašnjosti, dok u najtoplijem dijelu dana kopnene predjele očekuju od 12 do 18 celzijevih stupnjeva.